Nas i u vodi, kako je trenutačno stanje? Da, evo, točno, do koljena sam u vodi ovdje u središtu Vrbovca. Voda se izlila na ulice. Vrbovec liči više na Veneciju nego na ovaj pitoreskni gradić, na kakav smo navikli. U svakom slučaju, ovo je najkritičnija točka u ovom trenutku u ovome gradu. Iza mene nalazi se središte Elektre sa trafostanicom. Po ovom trenutku traje prava bitka vatrogasaca koji pokušavaju ispumpati vodu sa crpkama sa ovog područja kako ne bi došlo do nestanka struje. Evo, u ovom trenutku sa moje desne strane dolazi pojačanje sa novim agregatima, odnosno sa novim crpkama koji će se prebaciti dolje malo nizvodno do same trafo stanice. Inače, ovo nije jedina kritična točka. Voda prodire u više prigradskih naselja. Još bih samo dodao da ovdje druga jedna ekipa sa moje lijeve strane gradi zeće nasipe kojima pokušavaju spriječiti ulazak vode u trgovine i obiteljske kuće. Kao što sam rekao, dosta je teško stanje još u nekim prigradskim naseljima, pogotovo u naselju Brče i Lonjica, u kojima se voda također iz oteretnih kanala izlila na ceste, pa su ta naselja gotovo odsječena. Pred tim stanovnicima noćas je uistinu duga noć. Stižu im u pomoć vatrogasci i ekipe komunalaca i građevinara. Stanje je dosta teško, voda i dalje nadire. Rekao bih samo da je u Zagrebu u zadnjih 12 sati prema mjerenjima palo više od 57 litara vode na četvorni metar. Kakvo je stanje u Vrbovcu, pitali smo i prvog čovjeka obrane, dakle gradonačelnika. Predlažem da čujemo njegovu izjavu. Gradimo i zeće nasipe, evo 2000 vreća već smo osigurali. Pokušavamo ljudima pomoći koliko god možemo. Spremni smo i na evakuaciju. Nadamo se da do toga neće doći. Međutim, evo, vremenske prilike, nažalost, nam nalažu da budemo na oprezu i na tu drastičnu mjeru. Eugene, što se prognozira za noć i iduće dane? Hoće li vodostaj i dalje rasti? Pa prema vijestima, kao i uvijek tradicionalno koje osluškujemo uzvodno u Sloveniji, i također pada kiša i topi se snijeg. Pa vodeni val rijekom Savom polagano putuje prema Hrvatskoj. Kako su nam rekli u Hrvatskim vodama, sutra bi rijekom poslije podneva trebao doći na naše područje, ali straha od poplava i panike, razloga za paniku u ovom trenutku nema. Obrana je spremna, spremni su oteretni kanali, pa kažu sve bi trebalo proći u najboljem redu, ako se naravno ne nastavi ovako bjesomučno kišenje kako imamo u ovom trenutku ovdje u Vrbovcu. Eugen, hvala ti na javljanju.